Dan gospođo Marija, treba tu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Ja sam Marija Kojaković, arhitektica iz Dubrovnika, predsjednica društva arhitekata Dubrovnika u ovom mandatu. Mi raspolažemo vrlo ograničenim prostorom i zato je potrebno pažljivo gospodarenje putem kvalitetnog planiranja kojim jedino možemo štititi javni interes. Razvoj grada i njegovo planiranje je jedinstveno i ujedinjuje dvije komponente, prostornu i gospodarsku. Preduvjet je raspolaganje prostorom, jer ako nema prostora, nema ni gospodarskog razvoja. Prostorno gledajući, Dubrovnik zauzima prostor Astareje. To je rijeka Dubrovačka, Šumet i Župa. Dakle, to je jedno tijelo, jedan jedinstveni organizam koji pruža ruku prema zapadu u Primorje i prema istoku u Konavle. Težište i središte je sam grad. Na ovakvom prostornom rasporedu kičma, prometna kičma grada i njegovog područja treba da ide sjevernim rubom, sa kojeg se onda vrše poveznice na sve postojeća i buduća naselja. To je određujuće za prometni sustav. Dakle, brza veza kao prometna kičma organski treba da ide sjevernim rubom, i postojeća Jadranska cesta postaje gradska ulica koja je de facto sad već od mosta do Iline Glavice, a uistinu sve do Trstenu. Kakav bi gospodarski razvoj trebao Dubrovniku? Što ga to čini posebnim i iznimnim? Dakle, u prvom redu to su njegova graditeljska baština, obrazovne i kulturne institucije koje su baza za razvoj grada kao međunarodnog znanstvenog i obrazovnog središta. Sve veća orijentacija na turizam prije rata izazvala je gotovo monokulturno gospodarstvo, ali i negativni kulturološki otklon od stoljetnog identiteta grada. Diverzifikacija gospodarske djelatnosti je nužnost. I u tom kontekstu orijentacija na razvitak znanstvenih i visokoobrazovnih institucija, posebno međunarodnog sadržaja i značaja, logičan je i prirodan izbor za razvoj Dubrovnika i ima iznimne pogodnosti, tradiciju, kulturu, atraktivne prostore, povijesno-kulturnu baštinu, a i geopolitički položaj. U ovom stoljeću prioriteti su obrazovanje i zdravlje. Dugoročno gledano, znanost i obrazovanje mogu i trebaju postati jedan od stupova dubrovačkog gospodarstva i zaštitni grad Dubrovnika, hrvatski Oxford i Cambridge. Studenti su bolji potrošači od turista koji dolaze u paket aranžmanima. Oni borave 9 mjeseci godišnje i to van turističke sezone. Naprimjer, 4000 studenata je ekvivalent za 1.200.000 noćenja. Obrazovanje je odavno postalo unosan posao. I u konkurentnost ulaze svi faktori i gdje je privlačnost Dubrovnika neupitna. Ono što prati svaki gospodarski razvoj su stručni voditelji i gospodarski voditelji.
te stalna ulaganja, paživa ulaganja uz račune isplativosti, brižno i dugoročno planiranje sa kratkoročnim i srednjoročnim etapama, orijentacija na intenzivan razvoj visokog obrazovanja donosi i nove odnose i razvija međunarodne skupove, povećanje zauzetosti kapaciteta hotela van sezone. To ujedno znači i nužnu demografsku obnovu grada, intenziviranje svih vidova života. Usporedo s ovim treba pažljivo planirati i analizirati ostale grane gospodarstva za koje postoje uvjeti za razvoj, osim već tradicionalnog brodarstva. To je poljoprivreda, posebno ekološka, proizvodnja građevinskog kamena, ribarstvo, proizvodnja u gospodarskim zonama, kao što smo već započeli i treba nastaviti takve formiranje zona kao su na primjer Banići. Informatika i sve vezano za moderne tehnologije. To i za turizam znači bolje uvjete jer povećava bazu koji servisira i postoji mogućnost da svoju skupu infrastrukturu koristi duže razdoblje tokom godina i poveća tu svoju nisku akumulativnost. Znate što, administrativne podjele su nešto što se stalno mijenja. Tako smo imali općinu Dubrovnik, pa sad imamo puno općina, pa imamo županiju. Županija to sve ujedinjuje i politika županije bi trebala biti iznad općina. Međutim, činjenica je koju mi osjećamo sa već dugo vremena, da je tijelo Dubrovnika, tijelo Dubrovnika su župa, Šumet, Rijeka Dubrovačka i grad. To je tijelo. To je tijelo koje čvrsto stoji u zemlji. Njegove ruke su Konavle i Primorje. I to tako treba biti i administrativno organizirano. Mislim da Evropska zajednica će donijeti takve jedne logične gospodarske i demografske poveznice, koje će biti naravno i puno učinkovitije u društvenom i gospodarskom smislu i mogu bolje omogućiti bolji razvoj. Koliko god vi malo imali ili puno, proces planiranja je isti. Vi morate i svojoj obitelji pažljivo i dugoročno planirati, pa mora i svoju kuću i svoje poduzeće ili svoje zanimanje unapređivati. Tako isto je u prostornom planiranju, odnosno gospodarskom. Nije bitan obuhvat. Bitno je vizija. Što želite, morate odrediti cilj, jer ako niste odredili cilj i ako zapravo stalno ne radite na planiranju i na usavršavanju toga cilja i praćenju situacije u bližem u svijetu, ekonomske, društvene, stalno se mora planirati, stalno se moraju planovi prilagođavati, osuvremenjivati i uklapati se u taj novi okoliš. Evo, mi postajemo sada članovi Europske unije. To je veliki zadatak i za Hrvatsku, a i za svaku dio Hrvatske, za našu županiju, za naš grad. Moramo sagledati gdje ćemo tu biti i ti planovi moraju nam biti jasno određeni. Inače ćemo se izgubiti. Imamo jedno sistemsko nasljeđe i mi smo uvijek očekivali da će nam neko drugi nešto riješiti. To je tako ta zavisnost. To je psihologija zavisnosti. Međutim, u tranziciji koji se ja smatram da je ta tranzicija od zadnjih tih 20 godina okončana, mi moramo pristupati demokratski, odgovorno. I to znači inicijative i društvene i osobne i apsolutno i lokalne i šire zajednice.
ne možemo očekivati da će nam iko drugi riješiti svoje probleme. Počev od vlastite ulice pa do države. Znači, moramo se mi svi angažirati, svi moramo doprinijeti tom i planiranju i svi moramo biti odgovorni za svoju budućnost. Svakako da smo, mi moramo biti optimisti, imamo prekrasnu zemlju, imamo prekrasan grad, prekrasno područje i trebamo samo to pažljivo brinuti za to, pažljivo planirati i štititi javni interes. Jer javni interes je jedina garancija za svaki privatni interes.